Ovo područje, biser Zagorja, kako smo nazvali, područje Tuhlja, Klanjca i Trgovišća, dio je Hrvatskog Zagorja koje je posebno po mnogo čemu. Mali slogan Čarobna priča u malom otkriva da se na području skriva puno detalja koje tek treba otkriti. Od prirodne baštine, kulturne baštine, vrhunskih hotelskih smještajnih kapaciteta, village glampinga, novo otvorenih, do privatnih malih smještajnih jedinica domaćinstava, kuća za odmor ili apartmana sa daškom romantike ili, da tako kažem, dozom wellnessa koje kuće same za sebe imaju. Ovo je područje koje može svakom posjetitelju pružiti osjećaj kakav poželi. Od mogućnosti aktivnog sporta, kušanja, gastrodelicija, nekih autohtonih vinskih sorta ovog područja, do normalnog boravka u miru, oazi, zelenilu, čistom zraku, očuvanom prirodnom području. Ova destinacija, zajedno povezana ova tri područja, razvija se u smjeru wellness destinacije, destinacije obiteljskog odmora, destinacije aktivnog odmora. Za svoje posjetitelje nudimo mogućnost od odmora u wellness oazama koje ovdje imamo. Terme Tuhelj su ovdje jedna od preteča uopće hrvatskog wellness destinacije kao wellness destinacije na kontinentu. Do jasno odmora, aktivnog odmora, biciklističkih staza, edukativnih staza na samom području Klanjca u dolini rijeke Sutle. Evo, uskoro kreće i otvara se staza Hod po krošnjama, tako da će to biti jedan od zanimljivih detalja koji će posjetitelji moći posjetiti i pogledati. Jasno, tu su pored ovog opuštanja u čarobnoj prirodi mogućnosti doživljaja i kulturne baštine. Antun Mihanović, koji je napisao hrvatsku himnu Lijepa naša, je bio inspiriran ovim područjem, živio je na ovom području i njegov grob se ovdje nalazi. Zadnje godine svog života je proveo u samom Klanjcu, tako da cjelokupno područje u stvari odiše jednom, da tako kažem, čarobnom pričom u malom, u Zagorju, što već svi znate, bajci na dlanu. Dobra prometna povezanost definitivno je jedna od prednosti bisera Zagorja za sve susjedne zemlje koje nas okružuju, da pozovemo sve da nas posjete i uživaju u ovom malom komadiću raja na zemlji, u biseru Zagorja, u čarobnoj priči u malom. Tuhelj, Klanjec, Trgovišće dio su Hrvatskog Zagorja, Pajke na dlanu, neistraženo još u potpunosti, ali sa mnogim prirodnim i kulturnim sadržajima koji mogu upotpuniti boravak svakog turista i koji pozivaju na ponovni dolazak.